Cijenjeni hrvatski branitelji, sestre i braćo. Danas ovdje okupili smo se svi kako bi dali potporu sisačkim zatočenim braniteljima, ali i kako bi rekli dosta jednoj prijetvornoj politici koja će s jedne strane različitim fintama, ustavnim promjenama koje to u biti nisu, stvarati dojam da se brine o hrvatskim braniteljima, a s druge strane učiniti sve da se hrvatski branitelji hapse, a s druge strane četnici slobodno šetaju Hrvatskom, abolirani i potpuno zaštićeni. Mi imamo ovih dana upravo slučaj Dragana Paravinje, čovjeka koji je bio srpski dragovoljac u Vukovaru, koji je činio tko zna kakve zločine u Vukovaru, a kojeg je Hrvatska država kao svog državljanina štitila, za razliku od Tihomira Purde, koji je doživio to da nije čak niti bio obaviješten od hrvatskih tijela da se protiv njega zatražilo u drugoj državi provođenje istrage, te je ne znajući to odlaskom u susjednu državu uhapšen. Mi moramo reći dosta jednoj politici koja dopušta da se provodi progon hrvatskih branitelja, a istodobno nema nikakvih progona četničkih zločinaca koji su počinili praktično sve zločine u Domovinskom ratu. Pa ne treba se tome niti čuditi kada su upravo njihovi politički predstavnici glavni koalicijski partner u hrvatskoj vlasti. Nemojmo se čuditi što se osnivaju posebne banke za njih, što država daje novce samo za općine u kojima oni žive, što država osigurava čak i pravnu osobnost zajedničkom vijeću općina, što će postati nova SAO Krajina. Toj politici mi moramo reći dosta, jer ta politika ima svoje utemeljenje u Beogradu, u njihovim novim velikosrpskim planovima koji su započeli i sa pritiskom na vojvođanske Hrvate, ali se šire i zajedničkom sjednicom Vlade Republike Srpske i Republike Srbije u Banja Luci, šire se zajedničkim vijećem općine, pritiskom i na hrvatske branitelje, ali i na sve ostale koji su protiv Srbije ratovali na ovom prostoru. To je politika koju mi moramo reći dosta. I ne budemo li mi, koji se ne slažemo s takvom politikom, koji prepoznajemo velikosrpske planove i ideje, koji vidimo što oni hoće, rekli toj politici dosta, ona će se nastaviti. Hrvatska izvršna vlast je slijepa kada je u pitanju ta politika i dopušta im jačanje njihovih pozicija i preko SDSS-a u Hrvatskoj koji je glavni koalicijski partner, ali nemojmo zaboraviti niti da je prošle godine hrvatska vlada osigurala novce za obnovu spomenika u Srbu, koji je spomenik praktično ljudima koji su počinili genocid nad hrvatskim narodom na tom prostoru. To je plaćeno našim novcem, a to je politika kojoj mi moramo reći dosta. Dosta progonu hrvatskih branitelja. Ne dopustimo jačanje novih velikosrpskih ideja, jer ne budemo li rekli jasno ne takvoj politici, ona će se širiti, ona će dobivati sve snažniju potporu. Ne može Hrvatska šutiti na takvu politiku. To je ono što mi od Hrvatske danas tražimo. Tražimo da tu politiku prepozna i da se kaže ne možete s jedne strane provesti opći oprost nad svim počiniteljima užasnih četničkih zločina, a s druge strane hrvatske branitelje trpati u zatvor. I to zbog toga da bi se dodvorili Europskoj uniji, te kroz to stekli određene političke poene s kojima se želi ići pred izbore. To nije iskrena hrvatska politika, a mi hoćemo čestitu, poštenu hrvatsku politiku koja može hrvatskom narodu osigurati bolji život, ali i budućnost i stabilnost hrvatske države. Mi želimo promjenu koja će dovesti do slobode za hrvatske branitelje i do zatvora za četničke zločine. Ostajte mi s tobom, Bog i Hrvati živjeli. Naš sljedeći gost